Poduzetnici iz područja Osječko-baranjske županije okupili su se na novim edukacijama simbolično nazvanima poduzetnički obzor. Tema seminara bila je digitalizacija poslovanja pod mentorstvom profesora Ivana Kelića s Osječke ekonomije. Cilj je danas kroz radionicu pokazati nekakav set alata kako mogu na jedan lakši način ovladati sa tehnikama i alatima internetskog marketinga i na jedan kvalitetniji bolji način doći do svojih potencijalnih potrošača. Kako da ih targetiraju, koje segmentacijske varijable mogu koristiti i sve što bi potkrepljeno sa jako puno primjera iz prakse. Ja mislim da je to u ovom trenutku nešto što nam najviše treba. Vremena se mijenjaju, okolnosti poslovanja se mijenjaju i zapravo svaka edukacija je više nego dobrodošla, a ova bi zapravo trebala još proširiti naše vidike i usmjeriti nas u nekakvom pravcu razmišljanja koji bi olakšao naše uspješno poslovanje u budućnosti. Poduzetnike se na ovaj način želi informirati i povezati kako bi olakšali njihovo poslovanje u ovim izazovnim vremenima. Fokusiramo se na jedan radionični tip gdje poduzetnici sudjeluju sa predavačem, razmjenjuju iskustva, razmjenjuju nova znanja. Osim same edukacije i samog dobivanja novih informacija, važno nam je međusobno povezivanje poduzetnika, stoga koristimo ove aktivnosti kako bi se poduzetnici međusobno povezali, umrežili. Bitno je uvesti, dati informaciju na pravo vrijeme, u pravo mjesto, dati ljudima informaciju s kojom se mogu pripremiti za iduću godinu, kako kroz natječaj, tako i kroz trendove koji su na neki način, ne samo u Osječko-baranjskoj županiji, nego i cijeloj Hrvatskoj pozitivni, kad govorimo o gospodarstvu. I to ćemo naravno tako i nastaviti. Tu dinamiku i taj rad pokazuju i statistički podaci. Brojke su jasne. Gospodarstvo raste, rastu i plaće, no i dalje su ispod hrvatskog prosjeka. Rastu i cijene energenata. Dobro to znaju mali poduzetnici i obrtnici. Zato je svaka potpora jedinica lokalne samouprave i više nego dobrodošla.